Vlado Križan ostaje na čelu Vukovarskog komunalca. Posljedica je to odluke gradskih vijećnika koji nisu prihvatili imenovanje Vinka Eraka za predstavnika grada Vukovara u Skupštini komunalca. Potvrda je ovo i veta koje je na Erakovo imenovanje gradonačelnik Željko Sabo stavio na sjednici prije 2 tjedna. Ova odluka donesena je bez vijećnika HDZ-a, HSP-a dr. Ante Starčević i 3 suspendirana SDP-ova člana. Inače, na ovoj sjednici razriješeni su dosadašnji predstavnici grada u 4 gradska trgovačka društva, a na mjesto svih njih imenovan je vukovarski gradonačelnik Željko Sabo, dok će grad Vukovar u vodovodu predstavljati SDSS-ov Dragan Crnogorac. Rekordno veliki vodni val iz Austrije i Slovenije tijekom dana stigao i do Hrvatske. Posebno je kritično u Varaždinskoj županiji gdje poplave prijete desecima kućanstava i njihovih žitelja. Na sreću, na području Osječko-baranjske županije ne očekuje se veće poteškoće. Tijekom dana vodostaj Drave kod Osijeka pokazivao je uglavnom nešto više od 130 cm. Očekuje se kako će Drava do vikenda narasti 1,5 do 2 metra, ali se ne očekuje uvođenje redovnih mjera obrane od poplava, zbog toga što je riječ o kratkotrajnom valu koji će relativno niski Dunav uspjeti bez poteškoća primiti, te pritom narasti oko 1 metar. Inače, redovne mjere obrane od poplava provode se kada vodostaj Drave dostigne 350 cm, a izvanredne mjere 500 cm, od čega smo još uvijek daleko. Sve više nezaposlenih odlučuje se okušati sreću kroz mjeru samozapošljavanja. Riječ je o mjeri koja se provodi unutar programa aktivne politike zapošljavanja. Zainteresirani mogu na osnovu svojih kvalifikacija i programa dobiti do 30.000 kuna za pokretanje posla, a sredstva ne moraju vratiti ako i nakon godinu dana uspješno posluju. Od početka godine na osječkom području 84 osobe su se odlučile za samozapošljavanje i dobile potporu. Većinom je riječ o frizerkama, ugostiteljima i knjigovođama, rečeno je na današnjem prigodnom okruglom stolu. Tom je prilikom najavljeno kako od 1. studenoga na snagu stupila i nova usluga Zavoda za zapošljavanje u kojoj će osobe na putu svojeg samozapošljavanja imati savjetnika. On će kroz godinu dana pratiti i savjetovati samozaposlene osobe. Općina Bilje osnovala je studentski registar kojim želi pratiti visoko obrazovanje svojih mještana. Do sada su se u registar prijavila 53 studenta s potrebnim podacima na osnovu kojih bi se mogle predložiti stipendije kao i poticajne mjere za njihovo zapošljavanje nakon završetka studija. S obzirom na nisku stopu obrazovanosti hrvatskih građana, svaki nam je student važan. Različitim mjerama im želimo pomoći ne samo da završe fakultet, već i da nakon dobivene diplome ostanu i rade tamo gdje su odrasli, rekla je načelnica općine Bilje Ružica Bilkić, koja je općinskom vijeću za sljedeću sjednicu predložila donošenje odluke o dodjeli stipendije svim redovnim studentima u iznosu od 500 kuna. Također, svi studenti pozvani su da se prijave u studentski registar u prostorijama općine Bilje. Predstava Unterstadt u izvedbi osječkog HNK po izboru portala Teatar HR nominirana je za predstavu godine. Ova predstava, nastala po istoimenoj knjizi autorice Ivane Šojat Kući, govori o osječkoj građanskoj obitelji njemačkih korijena. Radnja prati 4 generacije žena, prabaku, baku, majku i kćerku, kroz čitavo 20. stoljeće. Roman je uprizorio redatelj Zlatko Sviben. Nagrada publike godišnja je nagrada za postignuća u izvedbenim umjetnostima koju slijedom glasova svojih čitatelja dodjeljuje redakcija portala Teatar HR, što znači da će predstava, koja sakupi najviše glasova, biti proglašena najboljom kazališnom predstavom 2012. godine. Samo 51 minuta bila je potrebna mladoj osječkoj tenisačici Doni Vekić da pobjednički otvori svoj nastup na ovotjednom VTA Challenger turniru u indijskom gradu Puneu. Trenutačno 118. igračica svijeta rezultatom 2:0 pobjedila je Wontechai iz Tajlanda. Po setovima bilo je 6:0 i 6:1 za Donu, koja je postavljena za treću nositeljicu turnira vrijednog $125.000. U sutrašnjem drugom kolu turnira suparnica će joj biti bolja iz međusobnog susreta Gruzike Kalašnikov i Australke Adamčak. Iz Doninog stručnog stožera najavljuju kako bi ovo trebao biti njen posljednji turnirski nastup u 2012. godini. U Indiji će 16-godišnja Osječanka pokušati osvojiti nove VTA bodove kako bi se probila u top 100 svjetskih igračica. Za sutra nam prognostičari najavljuju djelomice sunčano vrijeme s umjerenom naoblakom i jutarnjom maglom koja će se ponegdje i dulje zadržati. Vjetar uglavnom slab sjeverozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka kretat će se između -1 i 4, najviša dnevna od 8 do 13 stupnjeva Celzijevih.